Ispod srušene kuće spasilačke službe pronašle su ih mrtve, zagaljene. Nema medija u regiji koji nije prenio najtužniju priču poplava u BiH, priču Irmele i Jasmina, mladog bračnog para, koji je tragično stradao u vlastitoj kući u Jablanici. Oni su među više od 20 poginulih u kataklizmičnim poplavama, kakve na ovim prostorima još nismo vidjeli. Ali na opasnosti ove vrste očito bismo se trebali naviknuti, jer ekstremne kiše, oluje i razorne poplave u Evropi su postale stalan gost. Ana Trcol. To su mi sad tu poginuli brat, sestra, nevjeste dvije i brat i bratići. Sad su tu poginuli, nema nikoga tu, ja sam ostavio sin jedan. Jezivi uzvici, vrištanje i onda tišina. Sad sam rekla, ako tamo je sve mrtvo. Razorne poplave u Bosni i Hercegovini odnijele su 21 život. Zagrljeni bračni par, trudnica na koju je palo drvo, nestale su cijele obitelji. Ja tražim mamiću i strinu ovdje. Oni su se utopili, tetića smo našli živog, on je isplovio odavde už nekih 10-15 km. Bujica je nosila sve, to se desilo oko jedan naveče. Najvjerojatnije da su oni bili spavali. Obilne kiše, bujične poplave, klizišta uništila su kuće, ceste, mostove. Neka mjesta ostala su potpuno odsječena. Nema ceste nikako! U jako kratkom vremenu je palo jako puno kiše, što onda uzrokuje naglim izdizanjem vodnog vala, odnosno ono što zovemo bujičnim poplavama. Dakle, poplave koje nastaju u relativno kratkom vremenu, odnosno dovoljno kratkom da je teško reagirati pravovremeno. Ono što se dogodilo u Jablanici, Fojnici, Konjicu nije poput primjerice Dunava koji je nedavno plavio, gdje se znalo da vodni val iz Mađarske i Austrije dolazi na ove prostore za 10 dana ili 2 tjedna. Bujične poplave poput ovih u BiH je puno teže predvidjeti. Kratkotrajne oborine velikog intenziteta u vrlo kratkom vremenu mogu napraviti ogromnu štetu. Sve mi odnijelo. Sve. Alat, auto. Sve živo, znači ništa mi ostalo nije, znači ništa ostalo nije, lakše je kazat. Ja šta nabraja šta mi ostalo? Jedno familija, hvala Bogu. U BiH se spominje još niz mogućih uzroka koji su mogli dovesti do ovakve kataklizme. Od ilegalnog kamenoloma koji se napunio kao jezero, gradnja u podnožju velikih padina, otpad u koritama rijeka. Ono što je sigurno je da će se ovakve ekstremne vremenske prilike uslijed klimatskih promjena događati češće. Naravno, znači s obzirom na klimatske promjene, na povećanje temperature, možemo očekivati povećanje oborina. Dakle, nešto što će na godišnjoj razini možda ostati nepromijenjeno, može se dogoditi da nam u kraćem vremenskom razdoblju padne više kiše, odnosno da to bude koncentrirano. I to je upravo ono što i opažamo svakodnevno, tako reći. Protekle su godine ovdje u Europi i Hrvatskoj bile vremenski i klimatološki burne. 2023. imali smo i u svibnju poplave u Gračacu i okolici. Imali smo velike vodostaje rijeka i Save i Mure i Drave u kolovozu koje su isto plavile. S druge strane imali smo i toplinski val tijekom ljeta i veliku oluju u Zagrebu. 2023. bila nam je na kraju najtoplija godina u povijesti. U lipnju 2021. tornado u Češkoj ubio je 6 ljudi, ozlijedio stotine, sravnao tisuće kuća sa zemljom. Više od 100 života je izgubljeno iste godine u velikim poplavama u Njemačkoj, gdje je napravljena šteta od 30 milijardi eura. Velike vrućine toplinskih valova europskog ljeta 2022. povezane su sa smrću desetaka tisuća ljudi. Požarna sezona lani u Grčkoj je bila jedna od najgorih koje je zemlja ikad doživjela. Izgorjelo je 140 tisuća hektara diljem zemlje, oko 20 ljudi je nastradalo. U jednoj od najgorih prirodnih katastrofa Slovenije, u lanjskim poplavama, poginulo je 6 ljudi, a šteta se mjerila u milijardama eura. Uslijed klimatskih promjena, sve viših temperatura i zraka i oceana, u mnogim dijelovima svijeta, pa tako i u Hrvatskoj, vidimo da ih možemo očekivati češće i da su oni u stvari sve intenzivniji. A ovo je lice klimatskih promjena za koje se moramo početi bolje pripremati.